Аргументи Петеро уредника. Jedan zadatak. Tražiti istinu. Istina, srce svake vijesti. Uvijek ad rem, nikad ad hominem. U potrazi za argumentima, otvoreno i jasno. Crkva, obitelj, domovina. Kultura, obrazovanje i društvo, naše su teme. Tim iskusnih novinara. I ove sezone. Emisija Hrvatskog katoličkog radija. Od ponedjeljka do četvrtka. 8:10. Argumenti. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božjim rukama. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? A crkva je i ljudska i božanska. Vi ste novinari, vi istražujete. Isus Krist je istina. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti. Poštovani slušatelji Hrvatskog katoličkog radija, srdačno vas pozdravljam. Vas kao i drage gledatelje Varaždinske televizije i televizije Herceg Bosna na početku današnje emisije Argumenti. Naša tema je poziv prepoznati vrijedne radnike. Želimo vam naime predstaviti projekt Mali svjetionik za velike ljude i potaknuti nagrađivanje najboljih radnika. Naši su gosti. Gospodin Ivan Topčić, vlasnik tvrtke Tim Kabel. Gospodin Kristijan Cinoti, inicijator nagrade Mali svjetionik iz tvrtke Mazars Cinoti. I dobitnik nagrade Mali svjetionik za 2018. godinu, gospodin Mate Orlović, ujedno i voditelj interventne ekipe Securitas Hrvatska. Dobro nam došli, cijenjeni gosti, u emisiju Argumenti. Dobar dan. Gospodine Cinoti, možemo krenuti od vas s obzirom da ste vi inicijator Malog svjetionika za velike ljude. Odakle uopće ideja da se nagrađuju ne uspješni menadžeri i vlasnici, nego radnici? Pa mi smo htjeli utjecati na vrijednosti u društvu, već smo nekako siti tih menadžera i poduzetnika koji završavaju u Remetincu. I vidimo da mladi ljudi odlaze, vidimo da i općenito su ljudi nezadovoljni sa poslom i duboko vjerujemo da Hrvatska, bolja Hrvatska je poštena Hrvatska, Hrvatska gdje se radi naporno i ako budemo pošteni i vrijedno radili, ja mislim da rezultat je uspjeh, rezultat je blagoslov, rezultat je napredak, rezultat su veće plaće, sretnije društvo u cjelini. Mislite li da je to moguće? Ja itekako mislim da je to moguće, tako da, da to duboko ne vjerujem, ne bih ni sad sjedio ovdje. Možemo li vas smjestiti u kontekst vašeg profesionalnog angažmana kako bi naši slušatelji mogli bolje prepoznati i vaše napore i što je sve moguće tamo gdje mi, mali ljudi, mislimo da je nemoguće? Ja se bavim revizijom, računovodstvom, poreznim savjetovanjem i, evo, i u tom kontekstu pokušavam žive to što vjerujem, tako da. Iz medija saznajemo naime baš da na tom području ima dosta nepravilnosti, pokušaja friziranja nekih informacija i tako dalje, ali vi tvrdite da se tu može raditi pošteno, etično i da ima dobrih ljudi. Ja mislim da mi trebamo razbiti tu famu da u Hrvatskoj čovjek ne može živjeti pošteno ili da se ne isplati raditi. To su dvije laži koje treba potpuno razbiti. Znači, može se živjeti pošteno, ne kažem da je lagano, ali može se živjeti pošteno i rad je nešto čime se uspijeva, isplati se raditi, isplati se sijat kukuruz i sve ostalo u Slavoniji, isplati se baviti turizmom, samo ako čovjek to radi pametno i uspješno. Što mislite vi, poštovani slušatelji, isplati li se ovo? Svoje komentare i pitanja možete slati u obliku SMS poruke na 099-460-9988 ili kao komentar na live stream na Facebook profilu Hrvatskog katoličkog radija. Gospodine Topčiću, slažete li se vi sa gospodinom Cinotijem da je moguće da naša Hrvatska dobije jednu potpuno drugačiju sliku što se tiče odnosa prema radu i radnika prema onome što stvaraju? Pa je, itekako je moguće, ali ide teško, nije lagano. Sjećam se kada smo mi počimali sa našim poslom prije 25 godina, da je u javnom mijenju vladalo mišljenje da su poduzetnici tajkuni, izrabljivači, oni koji izrabljuju radnike. Ali evo vidite, stvari se pomlako i pomalo mijenjaju.
I mi poduzetnici smo s ovim projektom htjeli pokazati da je nama poduzetnicima stalo do radnika, da ga poštujemo, cijenimo i da nam je on bitan. Jer znate, možemo mi smisliti koje kakve projekte, ali bez radnika to nije moguće realizirati. Mi čeznemo za predanim, poštenim, samoprijegornim radnicima, oni koji siju optimizam oko sebe. I htjeli smo pokazati u ovoj poplavi izbora najboljeg menadžera, poduzetnika, direktora, da je važna kategorija najbolji radnik. I za budućnost mi mislimo to toliko afirmirati da to postane najvažnija nagrada u gospodarstvu u nekom budućem vremenu. Nama je stalo do radnika, radnici su nam bitni, važni, poštujemo ih i ovaj projekat je jedna od takvih akcija gdje to želimo javnosti pokazati. Gospodine Cinoti, koga ste okupili kad je trebalo formirati zapravo i natječaj, i pravila i cijeli taj sustav organizirati? Pa ja moram priznati da bez zaklade Rema i tvrtke i obitelji Topčić i Steam Kabela ne bi bilo moguće ostvariti cijeli taj projekt. Isto tako i bez drugih sponzora, ima ih puno, sada ih ne navodim sve ovdje, možete ih pogledati na našoj web stranici. Ali uglavnom to su ljudi koji imaju slične vrijednosti i imaju sličnu želju da u Hrvatskoj bude više svjetla, manje mraka i da se bolje i sretnije živi. A to je moguće i sad idemo predstaviti mali svjetionik za velike ljude za 2018. Gospodine Orloviću, to ste vi. Još jednom iskrene čestitke. Čekamo sada nekoga kome ćete titulu predati za 2019. Ali vi ste prvi mali svjetionik. Da. Kako je došlo do toga da ste vi odabrani? Mene su kolege prijavile u firmi za nagradu Mali svjetionik, tako da sam već bio zaboravio na to. I nazvali su me iz Malog svjetionika da sam ušao u top 10 i tad je krenulo glasanje. Vi ste samo zapravo radili svoj posao, da. Ja? A kako vi radite posao da su vas kolege prepoznali? Pa kako radim? Radim u firmi već 20 godina. Znači uvijek sam prije svi na poslu, zadnje odlazim, radim na poslu kao voditelj internetne ekipe, radim s dečkima skupa na terenu, organiziram raspored. Imate komunikaciju s njima u svim situacijama i stalno ste im dostupni. 24 smo komunikaciji. Bez obzira što radite 0 do 24, nije vam svaki sat plaćen? Ne. Imate svoje radno vrijeme službeno? Imam radno vrijeme od 8 do 4. Ali sam dostupan od 0 do 24 i za klijente i za svoje kolege. Mislite li da je u Hrvatskoj moguće dobro živjeti? Pa mislim da da. Ja mislim da moramo biti svi zadovoljni s onim što imamo i pogotovo moramo biti na poslu korektni. Odnosi se prema poslu korektno i da poslodavac bude zadovoljan i da mi budemo zadovoljni s njim. Mislite li da ovo što je sada klima u Hrvatskoj, stalno se nekoga kritizira, otežava nekako i pristup radu i radnike čini nezadovoljnima, a ako su nezadovoljni onda nisu produktivni? Mislim da na taj dio se ne bi trebali obraćati, da bi se trebali svi primiti posla, i poduzetnici i radnici. Tako da i sve će onda sjesti na svoje mjesto. Samo tako možemo ići naprijed. To što su vas kolege predložili ne znači da se potiče nekakva konkurencija i natjecateljski odnos u timu. Bitno je funkcionirati kao tim, čini mi se, u vašemu poslu. Da. A ja mislim da kod mene još kolega ima koji su malo bolji od mene. Pa možete ih predložiti sada za... Pa, ove godine nisam, tako da iduće mislim da ću predložiti. Spomenuli ste, znači kolege su vas predložili. Evo, gospodine Cinoti, koja su pravila da netko može biti u ekipi za, odnosno kandidat za mali svjetionik za velike ljude? Pa pravila su prije i svega da bude neko pošten, vrijedan radnik, da donese jednu pozitivnu energiju na posao, da je neko ko je spreman pomoći, neko ko ne kuka, neko ko stvara neku vrijednost, ko... Znate, na svakom radnom mjestu postoje ljudi koji nekako baš unesu jednu dobru energiju i imamo jako zanimljivih priča od radnice u Konzumu do profesorice medicinskog fakulteta ove godine. To je recimo zanimljivost da ove godine nemamo samo obične radnike, nego imamo dva profesora s fakulteta trenutno. Smo baš u procesu
čitanja svih tih prijava, tako da je to jedna novost u odnosu na prošlu godinu. Znači, prijaviti za nagradu Mali svjetionik može svatko, samo ne poslodavac. Gospodine Topčiću, kako to funkcionira? Evo, recimo, dakle, pravila su vrlo jednostavna. Ne možeš se sam prijaviti. Morate netko prijaviti, obično poslodavac ili uprava ili tvoj pretpostavljeni ili brat, sestra, obitelj, radnik, radnika. I napiše se jedna priča o njemu. Istaknu se ove stvari koje je Kristijan rekao, koje ga krase u poslu, koje ga ističu od drugih radnika. I onda komisija, žiri, pregledava te prijave i procjenjuje od 1 do 10 svaku prijavu. Na kraju se to sve skupa zbroji, izađe 15. Ove godine je prijavljeno 244 radnika, 244 prijave imamo, a prošle godine je bilo 134. Ne smije jedino biti rukovodeća struktura, znači mora biti radnik, može biti i šef tima, ali ne smije biti rukovoditelj, član uprave i u organizaciji tvrtke. Tako da je, evo, to su vrlo jednostavni kriteriji. Čini se da zanimanje raste, smisla ima, a koje su posljedice na radnike kada oni vide da vi njih tako vrednujete, da ih tako nagrađujete, evo konkretno u vašem timu? Prošle godine je, dakle, bilo 134 prijave, Mato je izašao na kraju kao pobjednik, da tako kažem. Na kraju, kad se izabere tih 15 radnika, snimi se mali film o svakom od njih, 2 minute do 3, i pusti se u javnost i javnost glasa. Prošle godine 34.000 glasova bilo, Mato je, mislim, dobio 15.000 glasova. I čitajući sve te prijave i sve te dakle, prijave na natječaj, ja sam pročitao svi 134. Mogu vam reći da su to prekrasne priče, da na početku čitanja je čovjek jedan, uđe u tu aktivnost, a iza toga stvarno izađe ganut koliko dobrih, pravih, krasnih ljudi ima, onakvih za kakvima mi poduzetnici čeznemo. I zato želimo afirmirati, evo, radnike i na ovaj način, i nadamo se da ćemo u tome uspjeti. Počeli ste prošle godine sa Malim svjetionikom, ali i do Malog svjetionika trebalo je pripremati teren da bi se ovako nešto moglo iznjedriti. Da, mi smo se okupili, u nas nekoliko poduzetnika, Kristijan je tu bio glavni inicijator, i osjetili smo da u ovoj poplavi raznoraznih izbora menadžera, direktora je potrebno nešto sasvim suprotno, nešto što bi i okrenulo sliku Hrvatske, i pomalo je i okrećemo. Gospodine Cinoti, je li moguće ovako poslovati, etično poslovati, misliti na svoje radnike, misliti na produktivnost, misliti u krajnjem slučaju i na zaradu, na opstanak na tržištu? Zašto ne bi moglo biti tako? Ne samo da zašto ne bi moglo biti, nego to je upravo jedan od ključeva uspješnog poslovanja. Znači, naši ljudi idu u Njemačku, zašto? Pa zato što su tamo radnici pošteno plaćeni, zato što ih se fair tretira, zato što je radna etika potpuno drugačija. I to je nešto za što se mi borimo i u Hrvatskoj. Da se stvari promijene, da ljudi u Hrvatskoj mogu živjeti pošteno, dobro, vrijedno, i da ne moraju svakih par mjeseci mijenjati poslove, što je sad postala prava pošast, nego da mogu raditi u nekoj firmi, povezati se s njom, tu stvarati i doprinositi. Ja bih htio još istaknuti jednu vrlo važnu stvar koja meni osobno jako puno znači. Mi smo prošle godine imali priliku vidjeti da na toj dodjeli Malog svjetionika, na toj u okviru velike konferencije Global Leadership Summit koja se održava u Zagrebu, oni su nam dali neki prostor za dodjelu. Mate je isto došao sa svom kćerkom i ljudi dolaze sa svojim obiteljima, i mislim da je to izuzetno važno, jer članovi obitelji dobiju neku potvrdu, priznanje, budu ponosni na to da je njihov tata, mama su takvi ljudi, i to je nešto što je puno vrijednije od novaca. Dugoročno djelujemo odgojno i nekako podižemo nove generacije koje će imati pozitivan pristup. Odakle nam ovo, što mislite, evo sad pitanje za svu trojicu, da
je dominantno gledati što manje raditi, negdje zaobići zakon, pa negdje kritizirati i tako. Gospodine Topčić, odakle ta klima u Hrvatskoj koja je stvorena baš na ovakav način? Pa mislim da je jedan dio toga i nasljeđe od prije. I kultura i javno mnijenje nekako nameće da se treba snaći, da treba proći slalom kroz život što lakše, bez teškoća, bez žrtve, i to je pogrešan pristup. Ja sam naučio kroz posao, a vidim i da moji radnici isto tako, da pošteno radeći i angažirajući se, čovjek je najsretniji. Znate, ja sam igrao nogomet i kad nama, znali smo eskivirati kad je trener dao neke teške zadatke, a on je nas poslije treninga rekao, ma bedaci jedni, sat vremena gubite na dolazak, 2 sata trenirate, još sat na odlazak. Pa kaže, pa iskoristi maksimalno to vrijeme, vidjet ćeš kako ćeš se dobro osjećati. I bio je u pravu, tako i u poslu. Daj sve od sebe, daj ništa preko tih granica. I vidjet ćeš na kraju kako ćeš biti zadovoljan i kako će to donijeti rezultat. Rezultat uvijek čovjeka podigne. Tako da taj pristup proći slalom što manje oštećen kroz posao i kroz sve životne situacije radi invalide od ljudi. Drugačiji pristup, pokušajte, vidjet ćete kako je to dobro. Gospodine Orloviću, kakva je klima kod vas? Ja tražim uvijek posla što više. Tako da, mislim da rad nikoga nije ubio. Da. Tako, kad nema posla, ja ga tražim. Treba ga dobro osmisliti. Da. A ima li onih situacija kada vidite kolega neki ne želi raditi, pa samo traži što manje posla i što više kukanja, ono što smo spominjali? Pa. Je li to demotivirajuće za vas? Pa nije nije, ali ima par kolega koji se pokušavaju izvući. Ali, na neki način da izbjegnu jedan dio posla, ali... To je normalno u čovjeku, ali ne smijemo dati da nas to kroji nekako. Da. Ali isto tako kad vidim da se drugi kolega više truži, više trudi, onda ja nagradim na kraju mjeseca. Ali što je glavna motivacija da čovjek bude dobar i pošten radnik? Okruženje. Mislim, pozitivno okruženje, i mislim da je poslodavac taj koji to može omogućiti. Znači uvjete i normalno i plaća. Ali prvo što ste odgovorili je okruženje, ne plaća. Da, okruženje, znači ljudi s kojim radimo. Oni mogu podići, oni vas mogu prepoznati, da. Oni vas mogu ohrabriti, jel, pogotovo o vašem poslu Securitas. Da. Gospodine Cinoti, evo vaš komentar na ovu našu klimu. Ja mislim da, barem u mom slučaju, ta želja da radim pošteno dolazi iz... tih nekih kršćanskih biblijskih vrijednosti, gdje zapravo nas Biblija poziva da kad nešto radimo, da to radimo zdušno, sa svim srcem, kao da radimo to za Boga. Znači, kad ja idem na svoj posao revizora, to znači da idem tamo i da tamo mogu na neki način služiti Bogu tako što ću raditi pošteno i na taj način, ajmo reći, dati slavu Bogu. To je barem za mene izvor inspiracije, jer smatram da svaki kršćanin, to je povezano, bi trebao biti ujedno i dobar radnik. Međutim, situacija naših radnika je malo drugačija. Imaju nepoštenog poslodavca, poslodavca koji ne plaća sve doprinose, koji kasni s plaćom itd. I već ponedjeljak ujutro u grču dolaze na posao, do petka izgore nekako u tome ozračju. Kako se oni mogu zaštititi? Sada govorimo o radnicima, prepoznajemo njihove kvalitete. Što biste im savjetovali? Da promijene posao. A ima poslodavaca koji ih neće tako zlorabiti? Ma ima ih dosta. Znate, mi u Hrvatskoj, ne znam zašto, smo jako okrenuti prema nekim negativnim vijestima i ovo, općenito smo nekako pesimisti. Ima jako puno poštenih, super poslodavaca koji žele svoje ljude platiti jako dobro i platili bi ih još više da mogu, znate. Tako da, meni je drago, evo, da i mi sad imamo priliku ovdje baciti malo svjetla i unijeti malo optimizma u to naše pesimistično ozračje. Zato smo vas i pozvali da u novi radni tjedan krenemo sa jednom pozitivnom pričom, da je bolja Hrvatska moguća, da imamo kapaciteta, imamo male svjetionike kao što je gospodin Mate. Ove godine ćemo vidjeti tko će biti. Spomenuli ste, gospodine Cinoti, znači revizor.
porezi, novac, pomalo i strogi pristup kao što je i u profesionalnosti, ali ste rekli Biblija, tu je i molitva. Kako duhovni život može ići sa poslovnim zajedno? Mnogi će reći da tu treba napraviti granicu. Pa ja osobno sam imao dosta dugo tu borbu između te želje da na neki način budem, ajmo reći, svećenik, a s druge strane sam revizor i sad imam tu neku, uvijek sam imao tu neku borbu u sebi. I mislim da ta borba je čak možda malo i neprirodna, jer nismo svi pozvani za svećenike, nismo svi pozvani za revizore, nismo svi pozvani za voditelje u radijskoj emisiji. Ja sam pozvan evo za revizora i poreznog savjetnika i želim u tom dijelu u kojem jesam služiti Bogu, živjeti s Bogom i činiti dobro za svoju obitelj i ljude oko sebe. Je li vam to negdje teret u poslovnom svijetu? Pa uvijek ima ljudi koji gledaju negativno na sve to, međutim ja se ne želim obeshrabriti, svako ima pravo na neka svoja uvjerenja i ja želim poštivati tuđa uvjerenja i voliti ljude neovisno tome koja je njihova filozofija. Evo i komentara naših slušatelja. Jedna poruka kaže, u svezi nagrađivanja radnika, tko će nagraditi gospođu koja radi na kiosku radno vrijeme subota od 15 sati do ponoći, nedjelja od 15 do 23, ako nema dovoljan promet, oduzme joj se od plaće, kao i onako, koja je i onako minimalna. Veliki je problem u takvom poduzetništvu, kultura, savjest, inspekcije nema. Poštenje dolazi iz kršćanskih vrijednosti. Ja moram reći da je u prošle godine u uži krug, znači druga osoba koja je ušla u krug je baš jedna gospođa koja radi na kiosku i naša ideja ovog malog svjetionika je upravo nagraditi takve ljude. Prošle godine je nagrada bila 50.000 kuna, ove godine je 100.000 kuna. Mi se nadamo jednog dana da će to biti stan. Tek smo druga godina, već smo na 100.000. Da. Sjajno, evo još jedna poruka. Bravo za ove poduzetnike, ovako se gradi bolja Hrvatska. Daj Bože više takvih kršćana. Također je još jedna. Svaka čast na ovom projektu. Ja osobno radim u predškolskom odgoju i pouzdano znam da su odgojitelji demotivirani, između ostalog iz razloga što ih se dovoljno ne cijeni i ne poštuje, odnosno ne poštuje se njihovo mišljenje. Važno je poštivati ljude, tada je njihova produktivnost veća i kvalitetnija. Bolja Hrvatska je moguća. Gospodine Orloviću, kao mali svjetionik, ovo poštivanje ljudi, koliko to nekako čovjeku jača samopouzdanje i na prvom mjestu u radu će mu biti to, a ne možda koliku plaću ima? Pa to je potrebno prema svima. Ja u svom poslu susrećem se takvim situacijama, bude znači i onaj kriminalac, jer kad se desi opet ga moram poštovati. Znači kao odradni dio svoj posla, ne sad, i moram poštovati sve ljude koji su blizu mene, i kolege, klijente, tako da. Ali i vaš poslodavac, vaš šef, nadređeni mora poštivati vas. Da, da. Niste vi negdje hijerarhijski niže, pa onda manje vrijedite, jel? Da, da. Dostojanstvo osobe je jednako bez obzira na kojoj poziciji bi. Je, da. Gospodine Topčiću, evo naši slušatelji govore o tome da žele biti poštovani, da žele biti uvaženi, a tko može prepoznati radnicu na kiosku? Ako joj poslodavac oduzima zato što nema dovoljno veliki promet, mi možemo prepoznati i dati glas za nju, je li tako? Da, tako je. Ma gledajte, ima takvih slučajeva, ali mislim da ih je sve manje, da i naši poslodavci shvaćaju da su radnici bitni i važni i da ih trebamo poštovati, cijeniti i nagrađivati adekvatno. Mislim ipak da su to izuzeci i da, gledajte, stvara se tržište rada, ljudi danas odlaze, teško je doći do radnika, teško je uopće a naročito do dobrog radnika. Tako da ovo što je Kristijan spomenuo, neka radnici budu hrabri, mijenjaju posao. Ostalo je nasljeđe da se mora raditi u jednoj firmi. Do mirovine. Do mirovine, tako je čitav radni vijek. Danas je to zaista promijenjeno i radnici nama trebaju dati razloge da se mi za njih borimo, a ne oni za nas. Tada ćemo ih više poštivati i onda ćemo naučiti lekciju, da tako kažem. Što se tiče naše kršćanskog djelovanja u radu i molitve i
kako tu novac ulazi uopće u tu priču. Neko je, čini mi se, izbrojio da je u Bibliji više 2200-300 puta spomenut novac i materijalna dobra. To je kategorija koja je sasvim normalna i mi je trebamo sasvim normalno i prihvaćati. I ono što je Kristijan rekao, kršćanski nastojati živjeti i svoj život staviti na jedan kršćanski način drugima na raspolaganje, to je tako i u poslovanju. I u poslovanju se moramo tako ponašati i postupati. I moram vam reći da mi poduzetnici to pomalo učimo. Kad smo izašli iz onih starih vremena prije Domovinskog rata, ušli u ovu tržišnu ekonomiju, nismo se snalazili ni mi, ni radnici, ni država, ali malo pomalo ja vidim na sebi da sam od onoga vremena do sada postao drugi čovjek. I da sam rastao zajedno i u svojoj obitelji, i na svom poslu, i kao poduzetnik. To je jednostavno proces koji je meni pokazao da sam na dobrom putu, a tako bi trebalo i svima drugima. I mislim da stvari idu u dobrom pravcu. Dobro je imati taj pozitivan smjer. Gospodine Cinoti, možemo li spomenuti kome je nagrada posvećena? Naime, da znamo da i u odgojnom sustavu i na fakultetima postoje ljudi koji ovakve poduzetnike formiraju, kakvi ste vi koji ste se udružili u Mali svjetionik. Da, nagrada se zapravo zove dr. Dražen Glavaš. On je bio čovjek koji nas je sve skupa inspirirao, jer je uvijek postavljao pitanje kako to da je u Hrvatskoj, ne znam, 90% ljudi se izjašnjava kao vjernici, a imamo takvo stanje kako imamo, nešto tu debelo neštima. I on se zalagao za to da mi vjeru živimo ne samo jednom nedeljno kad ljudi idu na misu, nego da ponesu vjeru, da tako kažem, i u ponedjeljak, utorak i srijedu na posao. Bio je profesor etike na fakultetu i rekao da će biti dio naše komisije. Nažalost, dan poslije je preminuo, onda smo u čast njemu dali ime Mali svjetionik, odnosno nagrada dr. Dražen Glavaš. Svijetu je još pomalo nepojmljivo vidjeti poduzetnike kako mole, kako grade svoje poslovanje na kršćanskim načelima, no vi kažete da je to moguće i da zbog toga posao ne pati i niste manje vrednovani u svijetu poduzetnika. Ja bih rekao da u mom konkretnom slučaju, znači ja sam došao kao izbjeglica iz Bosne u Zagreb, imao sam jednu torbu kad sam došao i sad zapošljavam 80 ljudi. Jedna od najboljih firmi smo u ovom području u kojem poslujemo i razlog zašto to je tako i razlog zašto su ljudi, moji ključni ljudi sa mnom, ja osobno vjerujem baš zbog toga što sam se ja trudio te biblijske vrijednosti, principe, načela, tu da tako kažem mudrost koja se nalazi u Bibliji, primjenjivati u poslovnom svijetu. I to je neke ljude istina udaljilo od mene, a uglavnom je udaljilo hohštaplere i lopove, a one ljude koji žele biti pošteni, koji žele na dobrim vrijednostima graditi svoj biznis, je približilo meni. Mi svi volimo Mercedes, zašto? Pa zato, Mercedes je dobro auto općenito. Zašto? Pa zato što znamo da iza toga stoji vrijednost za novac koji se plaća. I kupci nisu glupi, oni isto to prepoznaju, ili mi prodajemo maglu ili prodajemo neku vrijednost. A postoje li ljudi u našoj kršćanskoj Hrvatskoj koji traže one slalome, kao što smo malo prije spominjali, koji vam dođu i kažu možete li frizirati izvještaj, možete li evo za 100 eura ili za 1000 eura nešto drugačije prikazati? Kako ne, ja sam imao puno puta takvih situacija, dobivao sam i razne prijetnje i izgubio sam poslove u sred posla, mi smo rekli nećemo ti dati pozitivno mišljenje, za vikend je došao neki drugi revizor koji je dao pozitivno mišljenje. Tak, to je sastavni dio društva u kojem se mi nalazimo. Nažalost, stanje nije dobro, znate, ali ne smijemo se obeshrabriti, trebamo živjeti to što vjerujemo, trebamo se boriti za bolju Hrvatsku i trebamo biti ljudi koji ne odustaju tome. Koliko sam shvatila iz ovoga, vi ste se imali prilike puno puta obogatiti. Pa gledajte što ja se osjećam izuzetno bogato, ne samo u materijalnom smislu, nego ja kad legnem, ja vam spavam kao beba, imam čistu savjest i to je veće bogatstvo nego bilo šta drugo. Znači, Mate je puno bogatiji čovjek od, ne znam, evo, od Sanadera ili ne znam, koji ima neke offshore, možda neke offshore račune koji uopće ne može pristupiti. On je čovjek koji ujutru se može pogledati u ogledalo,
njegova obitelj je ponosna na njega i ko to može platiti? To je jednostavno vrijednije od svega druga. To su te vrijednosti na koje mi želimo utjecati u društvu, znate. Mi želimo reći da čista savjest i poštenje su nešto najvrijednije. Naša slušateljica iz Zadra kaže, hvale vrijedna akcija, previše je poslodavaca koji takve radnike ne vide ili vide pa ga maksimalno iskoristi. Eto, ljudima je toga dosta pa idu vani. Bilo bi dobro da sva imena nominiranih pročitate bar jednom. Draga naša slušateljice, HKR i Hrvatska katolička mreža uključuju se kao podupiratelji ove akcije i predstavit ćemo kada cijela priča nakon svih onih pristiglih informacija na natječaj bude zaokružena za javnost, predstavit ćemo ih sve. Tako da samo nas pratite idućih dana i doći ćemo do rezultata. Gospodine Topčiću, vi ste spominjali kako to ide. Dakle, 244 ovogodišnje priče, snimaju se filmići, daje se na glasovanje. Imamo li neku dinamiku i neke termine da naši slušatelji mogu biti ona javnost koja će prepoznati Mali svjetionik? Od 1.11. dakle, će biti moguće se uključiti, filmovi će biti dostupni od 15 kandidata koji će biti od žirija izabrani i od 1.11. do 22.11. kada će na Global Ship konferenciji biti izabran najbolji sa najviše glasova. Dakle, od 1.11. do 1.11. još žiri radi na izboru i na snimanju filmova. Evo, to je nekakva dinamika i terminski posložen ovogodišnji projekt Mali svjetionik. Dobili smo i kompliment na vaš račun, gospodine Cinoti. Javila se jedna mama, kaže, hvala vam na ovim svjedočanstvima i sretna sam što moj sin Ivan radi kod gospodina Cinotija, koji zaista jest uzor, i neka njega i sve gospodin blagoslovi, čuva i mnoge nadahne na život koji doista nasjeduje Krista. Jesu li u ovakvom poslu i ovakvim svjedočanstvima koje nam dajete i napasti veće, gospodine Topčiću? Ja imam suprotan doživljaj i osjećaj. Kako god napredujem u tom svom poduzetničkom životu i u odnosu sa radnicima, u odnosu u obitelji, u odnosu prema zajednici kojoj moramo polagati račun, kako god u tome napredujemo, ja sam sve zadovoljniji i sve sretniji čovjek, što nisam bio prije 25 godina kada smo započimali posao. Nego sam jednostavno rastao kroz čitav taj period. Tako da je moguće da se, gledajte, ne mislim ja sada o sebi reći da sam ja nekakav prepoštenjačina koji ne griješi. Ima mojih radnika koji su ljuti na mene, vrlo često, i to opravdano. Jer i ja, znate, poduzetnički život je jedan žrvanj, jedno grotlo, jedan amfiteatar u kojem ste gotovo dnevno 10 puta najmanje na granici kakvu odluku donijeti. I ne možete uvijek donijeti odluke da se svima sviđaju. Ja sam i otkaza dijelio, nažalost, Bože moj, to je potrebno. Nekad sam bio previše nervozan pa sam bio vrlo agresivan ponekad. Nastojim to mijenjati i kako god uspijevam, tako u meni raste zadovoljstvo i sreća da uspijevam ići prema naprijed i biti bolji. Ako negdje i treba pomoć, gospodin Cinoti uskače i nema popusta kod njega, je li tako? Čujte, gospodin Cinoti je kod nas revizor, imali smo mi trvljenja i borbe, međutim nije popuštao, ali to je lijepo i lijepa jedna slika gdje se možete slobodno, da tako kažem, i pokefati u određenom poslu. Oni imaju svoje, gledajte, poslovne situacije nikad nisu jasne do kraja, one se nekad moraju promatrati iz raznih kutova i istina je nekada na jednoj strani, nekad na drugoj strani. Nama se činilo da je to ovako, njima da je onako, pa smo bome imali borbu, ali na kraju je izašle, uvijek vam znate, ispadne na njihovu stranu. Nikad mi ne pobjedimo. Potpuno razumljivo je. Gospodine Orloviću, vratimo se samo još malo vašoj obitelji. Gospodin Cinoti je rekao koliko zapravo ovakvi projekti i nagrade djeluju i na generacije koje dolaze. Kako je vaša obitelj doživjela Mali svjetionik za velike ljude 2018. vašu nagradu? Super. Oni su mi velika podrška i onaj, žena pogotovo, što se tiče mog posla, i mislim da bez nje ne bi mogao dobiti ovakvu nagradu.
djevojčica je bila ponosna uz vas. Je, je. Obe. Dvije su bile. Obe djevojčice, dobro. Jednog dana će oni biti tako značajne kao tata. Hoće sigurno. Gospodine Cinoti, još jedno pitanje vezano baš uz klimu koja se stvara u poduzeću. Vi imate 80 radnika, gospodine Topčiću, vi? 50-ak. Kada krene neko nagrađivanje, kada krene isticanje nekoga, javlja li se možda i zavist? Mi smo malo poznati onako kao ljudi koji smo jalni na uspjeh nekog drugog, pa onda krenu podjele, pa podmetanja, pa lobiranja i tako dalje. Koliko to nekako otežava poduzetnički rad, klimu, konstruktivnost? Pa mi smo u poduzeću isto imali internu nagradu Mali svjetionik i ja sam se iznenadio kad je na kraju bilo i nekih komentara koji nisu bili pozitivni. Međutim, to je uvijek, kažem, svaka, znači to sad bi moglo čovjeka obeshrabriti i kako smo mi tako takvi ljudi da nešto što je u suštini dobro pretvorimo u nešto što je onda problem ili loše. Znači, to bi mogao biti jedan način odgovora na tu situaciju. Ali kažu da je svaka kriza ujedno i prilika i onda to možemo iskoristiti tu situaciju da otvoreno razgovaramo o tome, da možda ispravimo neke stvari koje su loše, a za koje nismo ni znali da su loše. I mi smo onda otvoreno razgovarali o tome i na kraju to izašlo na dobro. Dobio je kod nas nagradu jedan čovjek koji je stvarno sjajan čovjek i jako dobar radnik i mi smo svi sretni zbog toga i možda i neki komentari koje je neko rekao i nisu bili ok, ali to je sve sastavni dio života i mi smo ljudi, kao što je rekao Ivan, nismo savršeni i svako od nas griješi na tom mjestu gdje je, ali važno je kuda idemo, to je dosta važno pitanje. Treba znati prepoznati. Istina, i naši slušatelji sami kažu, u situacijama su kada dođe poslodavac, kada vidi da neki tim dobro funkcionira, ali želi malo zamutiti vodu, pa posijati nekakav razdor, posijati ono konkurentsko natjecanje, gospodine Topčiću, na duge staze, koliko to može funkcionirati? Pa ja nisam baš imao takve situacije da sam morao to činiti. Meni je uvijek svaka dobar tim koji dobro radi blagoslov i uvijek sam to poticao. Ali znate, kada u tvrtki imate različite ljudi, različite karaktere i ima svakakvih situacija, nagrade međusobne mi smo dužni davati i poduzetnik je dužan kod svojih radnika istaknuti dobar rad i dobrog radnika. Bez obzira na tu opasnost da će neko sada biti zavidan, mislim čak da je česti slučaj da je to potiče druge ljude i da to gradi jednu dobru atmosferu među radnicima. Jasno, ima i takvih koji su zavidni, ali to je na nama da prepoznamo, da izgladimo takve situacije, da porazgovaramo, pričamo. To je jedan vrlo buran poduzetnički život, nema ljepšeg života nego stalno biti u takvoj žiži. Ja svako jutro kad krećem na posao, nemam baš puno, i moji ljudi većinom su dobro organizirani, šta ću taj dan raditi. A kad god dođem na posao, pun mi je dan do odlaska s posla. Tako da je to jedna lijepa priča i uživanje u radu. Nema ljepšega nego kad dođete, kad ste voditelj nekog tima, a svi u timu dišu kao jedan i vi dišete zajedno s njima. Nema te barijere, vi ste iznad, pa postoji neka distanca, moramo se držati distancirano. Ma čujte, to što ste sad rekli, to je idealna priča koja ne događa se baš često. Češća je situacija jedan kontrolirani kaos, znate. I dobro je, ako Bog da, da je kontroliran, da kad ne ode nekontroli u nekontrolirani kaos. To je naša zbilja dnevna i u tome se mi snalazimo i stalno smo u potrazi za uređenjem stvari. Jel? Hvala vam lijepa. Evo, slušateljica Branka kaže, Bog blagoslovio takve ljude, a isplatili se, to znamo kao vjernici, predamo se Gospodinu. Drugi kažu, to se ne isplati, a mi znamo da se isplati. Znamo kao roditelji, kažu nam što će nam djeca, ne isplati se. Znamo mi u braku, kažu ne isplati se. I mnogo primjera, ali sve se isplati, nije novac mjerilo, iako je bitan, kaže slušateljica Branka, mi se možemo složiti da se isplati biti pošten i graditi bolju i pošteniju Hrvatsku, ali tako?
Cijenjeni gosti, hvala vam što ste svjetlo unijeli na početak tjedna i mali svjetionik kroz argumente Hrvatskog katoličkog radija. Čekamo rezultate u studenom za ovu godinu, a dakako da ćemo one priče koje su pristigle na natječaj i 10 izdvojenih predstaviti našim slušateljima. Neka je blagoslovljen vaš rad i hvala vam lijepa. Hvala. Poštovani slušatelji, dragi gledatelji, hvala vam što ste pratili argumente Hrvatskog katoličkog radija na temu Prepoznajmo vrijedne radnike Hrvatske. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božjim rukama. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? Pa crkva je i ljudska i božanska. Pa vi ste novinari, vi istražujete. Isus Krist je istina. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti.